Stjecajem okolnosti, Lošinj je ušao u svjetsku povijest ratovanja kao mjesto nad kojim je prvi put u ratu srušen zračni brod. Ispred Lošinjske uvale Krivica, 8. lipnja 1915. austro-ugarski hidroplan pogodio talijanski brod Città di Ferrara na povratku s bombardiranja Rijeke. Kraljevina Italija dugo se kolebala na čijoj će strani ući u prvi svjetski rat. Kao članica centralnih sila imala je malo izgleda ostvariti svoje stare imperialističke težnje, zauzimanje Južnog Tirola, Trsta, Istre i Dalmacije, jer su ti krajevi bili u sastavu savezničke Austro-Ugarske. A londonskim tajnim ugovorom Andanta je Italiju pridobila na svoju stranu, obećavši joj sve što je tražila. Čim su ušli u rat, Talijani su primijenili ratnu inovaciju, bombardiranje iz zraka velikim letjelicama, takozvanim cepelinima. Već nakon 3 dana započeli su akcije preko Jadrana napavši Šibenik. Uz Njemačku, Italija je bila jedina zaraćena strana koja se za bombardiranje koristila letjelicama lakšim od zraka, i to tijekom cijelog rata duž Hrvatske obale. Prvo obaranje cepelina izveo je austro-ugarski hidroplan L-48 kojim je pilotirao Gustav Klasing, dok je strelac bio Johann Frisch. Zapovjednika talijanskog zračnog broda i 6 članova posade spasila je posada austro-ugarskog torpednog čamca, dok su 2 člana posade poginula. Ostaci srušenoga i zapaljenog zračnog broda prevezeni su u Pulu. Posada pobjedničkog zrakoplova slavila se diljem austro-ugarske monarhije. No u zemljama Antante objavljena je vijest da je prvi zračni brod srušen u ratu bio njemački cepelin oboren blizu Briža na zapadnoj bojišnici dan poslije. Bio je to samo promidžbeni trik saveznika kako bi se poništio za moral negativan učinak zračne pobjede koju su centralne sile ostvarile dan prije. Klasingovu prvu pobjedu nad jednim zračnim brodom povijest ratovanja gotovo je posve zaboravila. Činjenica da je ostvarena nad našim Lošinjem opravdava da se na nju i podsjeti.